Kada je u pitanju pomoć žrtvi iznenadnog srčanog zastoja, nisu svi automatski vanjski defibrilatori, AED isti. DeFi 5 S AED pomaže spasiocima s uputama u stvarnom vremenu i jednostavan je za korištenje. Meditek Defi 5 koji preporučuju medicinski stručnjaci ima gumb za pedijatrijski način rada za smanjenje snage za djecu i sprječavanje opeklina srčanog mišića. LED indikatori pomažu u praćenju uputa. Infracrvena veza za prijenos podataka na računalo. Dvaju jezika na izbor. Pet razina glasno će tako da jasno čujete glas i koristite uređaj bilo gdje. DeFi 5 ima dnevno, tjedno i mjesečno samotestiranje koje vam pomaže odrediti je li AED spreman za upotrebu. Dolazi s torbom za nošenje koja vam omogućuje korištenje uređaja bez vađenja. Ima pretinac za pribor za prvu pomoć i siguran pretinac za utičnicu AED elektrode za zaštitu od vode i prašine, kao i reflektirajuće znakove za korištenje noću. Računalni softver Soft koji dolazi s uređajem prikazuje informacije o statusu kojima se može pristupiti tijekom korištenja DefiPets. Kao što su vrijeme događaja, opisi elektrokardiogram pacijenta, jezik upita i glasnoća također se mogu promijeniti putem računalnog softvera. Pogledajmo AED DefiPets. Komunikacijski priključak, infracrveni priključak za prijenos podataka na računalo. LED indikatori statusa pomažu u praćenju uputa. Gumb za šok. Traži se da ga pritisnete kada je potpuno napunjen i treperi crveno. Izlazni zvučnik za upute. Gumb za način rada, za odabir raspona snage za dječji način rada ili način rada za odrasle. Ručno nošenje, za udobno nošenje i lako držanje AEDA. Gumb za uključivanje i isključivanje, za uključivanje i isključivanje uređaja i povezivanje AEDA s računalom. Utičnica za elektrode, za spajanje elektroda na AED. Vizualne upute, za usmjeravanje i pomoć korak po korak. Kutija uređaja, tvrda, ima veliku čvrstoću, lagana je i pruža elastičnost i otpornost. Ako je netko bez svijesti, prvo morate provjeriti diše li i reagirali na podražaje. Ako se ne odazove. Trebali biste odmah nazvati broj hitne službe i navesti slučaj i njegovu lokaciju. Obratite pažnju na pokrete prsno koša i slušajte zvuk disanja, zatim osjetite kako zrak izlazi iz usta. Provjerite puls unesrećenog stavljanjem kaži prsta i srednik prsta na vrat pored dušnika ili stavljanjem dva prsta između kosti i tetive iznad radijalne arterije. Započnite što prije s oživljavanjem jer nakon 10 minuta oštećenje mozga je nepovratno, a znate da je spašavanje unesrećenog stvarno u vašim rukama. Potrebno je neko vrijeme da se krv pokrene tijekom CPR-a. Stoga je vrlo važno snažno i brzo gurati kako biste povećali pritisak kako bi krv potekla u mozak. Gurnite najmanje 5 cm duboko kako biste stisnuli srce i omogućili da krvi iskuri. Pritisak od 100 do 120 puta u minuti neophodan je za održavanje protoka krvi. Pripremite dva udisaja kako biste spasili kežual zadržite prvi dah jednu sekundu i promatrajte dižu li se prsa. Dajte drugi odar ako se prsa podignu. Ako se prsa ne podignu, Ponovite nagib glave i podizanje brade, zatim udahnite drugi put. Jedan ciklus sastoji se od 30 kompresija prsnog koša nakon kojih slijede dva ciklusa ventilacije. Pazite da ne udahnete previše ili da ne dišete prejako. Nastavite s kompresijom prsnog koša kako biste obnovili protok krvi. 30 kompresija prsnog koša nakon kojih slijede dvije ventilacije. Nakon što se defi 5 sa uključi, počet će govoriti sljedeći glasovne upute. Morat ćete odabrati način rada, za odrasle ili za djecu. Dobit ćete upute da postavite jastučić na pacijentova gola prsa kao što je prikazano na plastičnoj foliđi. Zatim ćete dobiti upute da se držite podalje od pacijenta i da ga ne dodirujete dok defi 5 sanalizira srčani ritam. Uklonite odjeću s pacijentovih prsa. Otvorite pakiranje elektroda. Skinite elektrode sa zaštitne folije. Ako je žrtva odrasla osoba, postavite elektrodu na gornji desni dio prsa i donji lijevi dio prsnog koša. Postoje dva načina za pričvršćivanje elektrode na dijete. Ako je tijelo dijeteta veliko, postavite elektrodu na mjesto odrasle osobe, ako se dvije elektrode ne dodiruju. Ako je detetovo tijelo malo, stavite jedan jastučić na sredinu prsnog koša, a drugi na leđa, ako je pacijentovo tijelo malo i dvije elektrode se dodiruju. Ako ritam izgleda ovako, možete vidjeti da srce više ne pumpa krvu učinkovito, to je smrtonosan ritam i mora se brzo zaustaviti. Kada automatski defibrilator Defi5 analizira srčani ritam i dođe do ovog zaključka, glasovnom naredbom zatražit će od vas da pritisnete crveni gumb za šok. Uređaj Defi5 šalje električnu struju kroz srce i natrag. Svrha šoka je potpuno zaustaviti nekoordinirani srčani ritam na vrlo kratko vrijeme i dati mu priliku da se vrati u normalu. Dajte sve od sebe i ne odustajte. Automatski vanjski defibrilator Defi Pit zdaje vam priliku da nekome spasite život. DefiSoft DeFi Soft je računalni softver koji podržava prijem podataka poslanih putem infracrvene veze. Očitavanje valova elektrokardiografa, postavljanje jezika i glasnoće glasa Defi Pit si spremanje podataka snimanja dugi pritisak na tipku za uključivanje kosa crtica isključivanje uključuje infracrveni senzor nakon odabira jezika defisofta unesite serijski broj uređaja i dugo pritisnite tipku za uključivanje kosa crtica isključivanje kako biste aktivirali podatkovni sustav defisofta DeFi Soft će prikazati informacije o statusu snimljene tijekom rada defipac uključujući vrstu vrijeme događaja Opis i elektrokardiografske valove Pojačanje valnog oblika elektrokardiografa može se postaviti na 5 mm, 10 mm ili 20 mm. Brzina valnog oblika može se postaviti na 12,5 mm, 25 mm i 50 mm. Također možete ispisati i spremiti podatke.